A što je s gospođom? Bolesna je, znate, pa sam mislio ako biste vi mogli pomoći. Ja? A ja sam glumac. Znam, zbog toga sam i došao. Onda nemoj ići. Što, sad stvarno moram početi glumiti po kućama? Pa ne idi! Dobar dan, jel treba možda nekoga zabaviti malo? Dobar dan. Iz dubokog sna, demoni. Super ste. Masoni, antifašisti, komunisti. Hvala Bogu, živi ste. To sam ja, inspektor. Ne mogu se više boriti s tom glumom, djetetom, ekipom, cugom. Pa da sam mu mama, ne žena. Nisam ni sanjala da ćete glumit samo za mene. Susjedi smo. Znate onu priču da duša nakon smrti 40 dana luta zemljom prije nego što napusti?